Stanje sportske infrastrukture u Dubrovniku je nezadovoljavajuće i potrebna je promjena, naglasio je gradski vijećnik Maro Kristić, stoga je osnovano povjerenstvo koje broji 5 predstavnika gradskog vijeća te predstavnike institucija koji skrbe o sportu na području grada Dubrovnika. Zadaća povjerenstva je jasna, znači utvrditi one projekte koji će dobiti prioritete u financiranju izgradnji za sljedeće razdoblje. Očekujemo da će u sljedećih nekoliko dana putem javne ustanove Športski objekti biti organiziran prvi sastanak povjerenstva na kojem ćemo analizirati zapravo stanje projektne dokumentacije po pitanju svih sportskih objekata u gradu Dubrovniku i utvrditi koji će to biti objekti koji će se financirati i na temelju kojih će se donijeti odluka o zaduženju grada Dubrovnika da bi se oni financirali. Kristić ističe kako su prioritetni projekti vezani za nogomet, poput izgradnje glavnog i pomoćnog gradskog stadiona. Projekt, kako znam, sadrži i atletsku stazu koja bi bila sastavni dio tog projekta i mislim da jedna trodijelna sportska dvorana montažnog tipa bi svakako dobro došla, ali naravno to su samo neke moje ideje. Svak će u povjerenstvu imati svoje prijedloge i ideje, ali vjerujem da ćemo postići konsenzus oko tih objekata. Rad povjerenstva, odnosno njegov uspjeh, bit će vidljiv tek sljedeće godine i to ukoliko prioritetni projekti budu uvršteni u proračun za 2016. Povjerenstvo bi znači trebalo pripremiti taj popis projekata, trebalo bi se zadužiti za njihovo financiranje i predvidjeti taj iznos u proračunu za sljedeću godinu. U ime Dubrovačkog saveza športova i javne ustanove Športski objekti Dubrovnik, dubrovački gradonačelnik naglasio kako je grad spreman osigurati značajna sredstva za kapitalne infrastrukturne projekte i nove programe i sadržaje. Znači li to da će se u Dubrovniku stvoriti preduvjeti za češću organizaciju međunarodnih događanja poput Judo Kupa, predstoji za vidjeti.